I dalje nema službene definicije pametnog grada. Prije su se smatrali pametni gradovi onima koji koriste digitalna rješenja za pružanje bolji uslugu građanima i efikasnije upravljanje. Za sada Europa lagano ide prema pojmu inteligentnog grada. Gradove se do sada smatralo kupcima koji su kupovali rješenja od velikih multinacionalnih IT tvrtke. Danas građani sami sudjeluju u stvaranju rješenja za potrebe svoga grada. Mnogi hrvatski gradovi su potpisnici sporazum gradonačelnika na razine EU. Velike političke odluke iz EU zahtijeva lokalnu implementaciju da bi se ostvarilo uopće, pogotovo po pitanje klima, energetike i sl. Drago mi je vidjeti da ima toliko aktivnosti oko pametni gradovi i pametno rješenje u raznim gradovima Hrvatske kao što je Rijeka, Osijek, Split, Križevci i Zagreb. Želim istaknuti tri glavne preporuke. Kao broj 1, da odbacimo kratkoročno razmišljanje. Projekti pametnog grada su održivi projekti. Obično takvi traju desetljećima i traju duže nego bilo čiji mandat. Važno je staviti sustav unutar gradske uprave i na razine nacionalne vlasti da takvi projekti, da se osiguraju da nastavak takvi projekti, da se ne prekida. Kao drugo, istaknula bi razvoj vještina. Vještina na svim mogućim razinama. Treba ulagati u ljude. Nema veze jesu to ljudi koji rade u gradstvu razne gradske uprave ili su radnici u privatni sektor. Razvoj vještina je jedino što nas može gurati naprijed kao društvo. Hrvatska vrlo malo ulaže u R&D&I, to je istraživanje, razvoj i inovacija. Trebamo potaknuti mladih ljude i ljudi koji već rade, koji su stari, za obnovu vještine i obnovu svoje digitalne sposobnosti. Na taj način ćemo svi biti na istoj valnoj duljini i gurati društvo prema naprijed. Treća glavna preporuka je fokus. Razumijem da od želja da se nikoga ne izostavi, svi i sve se utrpa u pojedinačni projekt. To je krivo. Jer gradovi nema adekvatni resursi, ljudski i financijski resursi, da se sve napravi istodobno, pa sve stoji. To je loše. Moja preporuka bi bila da se fokusira na 1 do 3 glavne stvari od 1 put. Naprimjer, ima grad sa 27 prioritetna područja. To je nemoguće ishoditi u takav kratak rok. Jer 20 i 30 je vrlo, vrlo blizu. To je za 9 godina. Nerealno očekivati da će se sve ispuniti i na kraju ispadne da se ništa nije napravilo, kad u stvari nije tako. Dakle, 3 ključna preporuka su, kao broj 1, dugoročno razmisliti, kao broj 2, ulagati u znanje. Mi smo društvo, trebali bismo biti društvo znanja, skills. I kao broj 3, prioritizacija. To znači fokus na ključne stvari koje imamo mogućnost razviti.